Za moju prozu su često govorili da je urbana proza, a ja nisam bio uvijek najsretniji s tom odrednicom. E, rođen sam u gradu i u stvari sve ono što nije grad sam poznavao samo sa nekih izleta. E, I u stvari mislim da je zanimljiv da je zanimljiv odnos ljudi koji su rođeni u gradu i koji poznaju samo grad. E, jako je mnogo takvih ljudi u mojoj okolini. Um, taj odnos prema, prema nečem ruralnom, što je u stvari što znamo da postoji, ali zapravo ne poznajemo. Um, ja ne volim kad se urbano um, previše, previše mistificira i kad ga se glorificira jer mislim da, da je to da urbano i ruralno postoje u nekom među odnosu u kojem um, i jedno i drugo itekako imaju to su kao nekad to je, to je čitavo vrijeme jedna klackalica A posebno mi je smiješno razgovarati o tome ili govoriti o tome uopće u kontekstu zagreba koji je bez ikakve sumnje grad i to je jedan razmjerno velik grad čak i u europskim okvirima i lijep grad ali grad či, grad koji prestaje nakon pet km od ili deset km od, od centra vi već debelo zagazite u ono što je ustvari ruralno i to ne mislim kao neku metaforu nego kao potpuno suhu činjenicu dakle turopolje je tu jako blizu zapravo na svaku stranu od grada vi ste, vi ste okruženi selom koji itekako ima utjecaj i na to urbano moje priče su urbane zato što je to jednostavno milje u kojem sam u kojem sam ja odrastao u kojem sam se formirao i u stvari jedini mi lijekovi poznajem. Kada bih pisao o nekoj drugoj sredini, vjerojatno ne bih bio uvjerljiv, iako se uvijek toga malo, malo provuče u moje pisanje, u moje razmišljanje, zato što ti moji, opet ponavljam, izleti ili odlasci, susreti sa, sa, drugom, sa drugim okruženjem i sa drugom atmosferom, oni na mene djeluju poticajno, možda i zato što svaki pisac Um, mislim da je glavna odlika svakog pisca znatiželja. I kada dođem u neku sredinu koja nije, um, koja nije moja u kojoj sam gost, um, meni je to sve jako zanimljivo iako je to sve uh, jako obično, jako svakodnevno i jako slično onome uh, kako i sam živim. Uh, ali opet primjećujem te neke uh, crte razgraničenja i one vjerojatno titraju taj neki spisateljski nerv. Uh, mislim u stvari ta granica između, između visokog i niskog je, je jako zamagljena uh, i vjerojatno svakome je uh, ona negdje drugdje uh, kod mene ona gotovo da uopće ne postoji uh, odnosno uh, ja to gledam samo kao na kulturni proizvod koji želim konzumirati i proizvod koji ne želim konzumirati ovih koje želim konzumirati je puno više uh, ili koje ili proizvoda koje bih mogao poželjeti konzumirati, što ne znači nužno da ću to i učiniti. Čitava moja generacija, nama, nama, se govorilo da nemojte čitati stripove, trebate čitati knjige. I u, u toj našoj generaciji i u starijim generacijama se strip koji je, eto i službeno, mislim službeno, deveta umjetnost se postavio kao nešto uvjetno rečeno nisko, naspram književnosti koja je nešto opet uvjetno rečeno visoko i to je strahovito problematična pozicija zato što naravno postoje stripovi koji su umjetnost i postoje stripovi koji su smeće isto kao što postoje i knjige koje su umjetnost i knjige koje su smeće i strašno je teško čitav jedan medij ili čitavu jednu umjetničku formu proglasiti dobrim ili kvalitetnim ili visokim a drugu uh, uniziti